Najveći praznik u Roma, Đurđevdan, o čemu je riječ, znači prestaje zimsko razdoblje mirovanja, ide se na putovanje čergama raditi poslove koji su tradicionalni. Tako je, u povijesti to je bio dan kad se kretalo na putovanja, a u novijoj povijesti za one Rome koji su odlučili promijeniti svoj nomadski način života u sedilački, to je dan kada se ispraća sve ono loše što donosi zima, mrak, hladnoća, zima, blagoslivlja se proljeće, nova radna godina i to je dan kada se započinje sa poljodjelskim radovima. Naravno, da bi sve to bilo uspješno, radosno i na korist obitelji, za zdravlje, za sreću, važno je obaviti to jutarnje jurjevdansko umivanje u čistoj izvorskoj vodi sa laticama cvijeća, sa blagoslovljenom svetom vodom kojom se kasnije blagoslivlja onda i objekt, i kuća, i stoka, i polje. I poslije toga se zajedno objeduje sve ono najbolje što se može staviti na jurjevdanski stol, jer kažu što je bogatiji jurjevdanski stol, dakle zajutrak, to će biti bogatije i svješnije rodnija cijela rodna godina. I kreću se na poslove izvan kuće. Tako je, poljodjelski radovi. Dobro. Dovoljno. Evo, Goran je rekao, puno ti hvala. Super, hvala vama. Jeste vi ručali? Da. Dole ima kave, rakije i ostalog. Ako... javite, kada su trili? Može pošaljim. Mislim da ću priznati sad. Super. Da poravnamo ga malo. Pa meni više. Dobro, onda mogu i malo. Okay.